Lijepi pozdrav nekima, dobro jutro, nekima dobar dan. Dakle, tema problema ili organizacije ili način odnosa prema stranoj radnoj snazi u Hrvatskoj, što strana radna snaga znači. Nekoliko puta sam već govorila sam sa saborske govornice i govorit ću cijelo ovo vrijeme jer mislim da je to prvorazredna politička, društvena i gospodarska tema s kojom se ova država treba baviti, a ova država se sustavno s tim ne želi baviti. Odnosno, način na koji se bavi njeni pokušaju su apsolutno, se mogu nazvati, recept za katastrofu. Dakle, svi naši gospodarstvenici, ekonomisti govore o tome da će nam trebati otprilike 400 tisuća stranih radnika da bi uopće opstao gospodarski sustav i da bi opstao mirovinski sustav. I naravno ne u jednoj godini, ali vrlo brzo. Mi smo prošle godine, prema podacima s kojima raspolažemo, izdali točno u odnosu na strane radnike, smo izdali točno, sada da ne kažem, 160.464 dozvole. I sad, umjesto da ono što se cijelo vrijeme govorilo da će biti, da napravimo jednu strategiju koja je vezana uz potrebu strane radne snage, MUP je predložio jednu izmjenu zakona i ta izmjena zakona je već davno trebala biti, ali suvislu strategiju što i kako želimo vezano u stranu radnu snagu treba jasno reći mi nemamo. Imali smo u saborskoj raspravi demografsku strategiju do 2033. godine gdje je to bio jedan pasos da strani radnici trebaju i tu je završena priča. Jednako tako ono što je katastrofa da mi u gospodarskoj strategiji koja je bila u ovoj Saboru o stranoj radnoj snazi nismo rekli niti riječi. Ono što bi jedna imigracijska strategija trebala reći i trebala napraviti je sljedeće. A apsolutno definirati prvo i osnovno. Da li mi u Hrvatskoj strane radnike želimo da dođu, da onako spavaju njih 20 u sobi po različitim podrumima, da iskoristimo ono što trebamo iskoristiti, pa onda lijepo nogom tamo gdje, neću reći, ali svi znamo gdje, pa da se vrate nazad ili odu negdje drugdje, ili želimo da strani radnici dođu tu, da ih integriramo u društvo, da dođu sa obiteljima i da zapravo oni budu dio i demografske revitalizacije Republike Hrvatske. Da bi to mogli donijeti odluku, mi bi prvo trebali znati koje potrebe za radnom snagom imamo. Da li smo deficitarni u javnom sektoru? Koje su nam potrebe u gospodarstvu za sljedećih 10 i 20 godina? Da li, kakav tip radnika želimo, što hoćemo, koja su održiva, dugoročna rješenja, način na koji ćemo ih integrirati u društvo? Dakle, to su sve teme kojima bi se trebali baviti. Ja ne mislim da je loše ova izmjena zakona koja je najavljena i koja je bila u javnoj raspravi, ali ona vam je samo lonč, gori požar, a vi imate jedan lončić i onako gasite požar. Jedna normalna, suvisla država bi imala jasnu imigracijsku politiku, imala bi jasnu strategiju i jasna bi kroz tu strategiju, kroz svoju demografsku strategiju i kroz svoju gospodarsku strategiju to definirala. Dakle, ako se pitamo što bi trebalo biti elementi programa buduće vlade, što bi trebalo biti jedna od važnih stvari koje nas čeka, onda je sigurno to imigracijska politika, suvisla demografska politika i suvisla gospodarska politika iz koje moramo znati kakvu Hrvatsku želimo 2030. što je već sutra, odnosno bolje rečeno kakvu Hrvatsku želimo 2050. I jednako tako, tu postoji jedan dio kojem trebamo voditi računa. Društvo u kojem se ljudi drugačije boje kože i smijavaju, okreću leđa od njih, naručuje ih se dostava pa ih se onda tuče, to je društvo treba to jasno osuditi i ono što bi mi trebali imati, zaista jednu jasnu integracijsku politiku za strane radnike uopće u sve pore ovog društva.